Srdačno vas pozdravljam, hvala što ste došli na presicu našeg kluba. Tema je naravno ova posljednja afera koja se tiče ministrice kulture Nine Obuljen Koržinek i Geodetskog fakulteta. Prije svega želim podsjetiti da smo od početka ukazivali da će obnova biti jedna velika obmana, no tada, prije 3 godine, nismo niti slutili da će ona imati ovakav epilog kakav se prikazuje kroz ovu posljednju aferu u okviru Ministarstva kulture. Ta afera otkriva krizu institucija i koruptivnog načina upravljanja od strane administracije Andreja Plenkovića. Mi u Republici Hrvatskoj smo toga odavno svjesni, oporba na to ukazuje tijekom čitavog mandata ove vlade HDZ-a. Međutim, sada je to postalo jasno i pred tijelima Europske unije, pred kojima je Andrej Plenković gradio neku sasvim drugačiju sliku o sebi od one kakvu mi vidimo i kakve smo mi svjesni svih ovih godina. Promjenom iskaza o ključnim okolnostima vezanim za ovaj slučaj, Andrej Plenković i njegova ministrica kulture nastoje skrenuti pozornost s bitnog, a time zapravo žele opstruirati nadležnost Europskog ureda javnog tužitelja, kako bi zapravo prikrili tragove ove afere. Učestale promjene iskaza mogle bi se same po sebi također smatrati jednim oblikom kaznenopravne odgovornosti, jer se može smatrati da se time želi ili opstruirati sama istraga ili utjecati na daljnji tijek kaznenog postupka. Evidentan je strah Andreja Plenkovića od ureda europskih tužitelja i smatramo da upravo ova afera može imati, ukoliko se pravovremeno otkrije, ključan utjecaj na rezultate sljedećih parlamentarnih izbora. O tome kakva je ovdje uloga ministarstva nešto malo više će reći Anka Mrak-Taritaš.